Hrvatski znakovni jezik je jezik gluhih i gluhoslijepih osoba. Hrvatski sabor proglasio je 10. srpnja 2015. godine Zakon o hrvatskom znakovnom jeziku i ostalim sustavima komunikacije gluhih i gluhoslijepih osoba u Republici Hrvatskoj. Prikazat ćemo najčešće primjere kako možete komunicirati sa gluhoslijepom osobom ako ona poznaje hrvatski znakovni jezik. Ovaj način komunikacije koriste gluhoslijepe osobe koje još mogu vidjeti iz blizine. Potrebno je odrediti odgovarajuću blizinu. Nekim gluhoslijepim osobama potrebno je malo sporije znakovati. Treba jasno pokazati cijeli znak i gluhoslijepa osoba prati znakovni jezik vizualnim putem. Gluhoslijepa osoba ima suženo vidno polje i ostatke vida. Potrebno je ustanoviti koliko je vidno polje gluhoslijepe osobe. Izvedba znakova ograničena je na područje obuhvaćeno vidnim poljem. Recepcija znakova je vizualna. Koristi se kada gluhoslijepa osoba ne može vidjeti dobro ili kada ništa ne vidi. Gluhoslijepa osoba svoje šake položi na šake sugovornika. Opipom osjeća pokrete ruku sugovornika. I znakovni jezik prati taktilnim putem. Gluhoslijepa osoba ima suženo vidno polje. Gluhoslijepa osoba sama svojom intervencijom određuje granice unutar kojih možemo izvoditi znakove. Gluhoslijepa osoba prati znakovni jezik vizualnim putem koristeći se djelomično taktilnim usmjeravanjem.